Čim je komad mesa, to ti je labrador, ono, moraš mesom uspomenuti. Da. Ti njemu ono... Evo, prvo tu, pa ćemo ovo zemlje. Boga, ipak će tu naša djeca odrasti. Eto, drago nam je da, da imaju svoj stav u ovom parku. Još sad kad... Ja sam im odmah rekao, ti sviđa da kupaju ruku, rekao, pa lagano tako za sad. Ja ovo vraćam, pa više od tamo izgleda. Svima, drago mi je da smo se kao grad Zagreb pridružili udruzi za sad i stablo Ne budu panj, u njihovoj, super, u njihovoj novoj inicijativi da se na nacionalni zapravo program sadnje stabala u cijeloj Hrvatskoj kojima se zapravo borimo protiv klimatskih promjena. Znate da svako novo stablo u gradu je itekako bitno i radi, ima svoju neku ambijentalnu vrijednost, ima svoju ekološku vrijednost, bitno je i radi apsorpcije ugljika, odnosno stakleničkih plinova, kako bi se smanjilo utjecaj klimatskih promjena. Bitno je radi klimatske adaptacije jer stabla u gradu doprinose mikroklimatski smanjenju zapravo temperature, posebice u ljetnim mjesecima za vrijeme spalina. Isto tako doprinose veće bioraznolikosti unutar grada za različite, isto tako, one su i dom različitim životinjskim vrstama. Tako da iz te perspektive stablo doista ima brojne pogodnosti za grad. I ono što je naš cilj, koje smo prezentirali u programu prije izbora, je povećati za 20% broj stabala u gradu Zagrebu do kraja ovog mandata. Sada ih je oko 34.000. Zrinjevac uz ovu akciju, znači 50 ovih sadnica ovdje na ovoj lokaciji, ono što Zrinjevac je ove godine zapravo već oko 1000 stabala, što parkovnih, što drvoreda zasadio i još toliko bi trebalo do kraja godine. Negdje je riječ nije o novim stablima, nego o zaljevu stabala. To isto tako trebam reći. Međutim, svakako je cilj, znači na sa 34.000 doći na 41.000 stabala do kraja ovog mandata. Tako da ćemo sigurno povećavati sljedećih godina, znači pod oko 2000 stabala svake godine broj stabala u gradu Zagrebu. On je javno dostupan i svi znaju da su utakmice 11 sati, osim ako ne pošaljemo drugačiju poziv, tako da je ovo bilo nešto što je bilo konferencija za medije sigurno bila dostupna svima i bilo je utakmica 11 sati.